Lijepan pozdrav, poštovani gledatelji. Dobro nam došli u novo izdanje emisije Vukovarski mozaik. U nastupnom posjetu Vukovarsko-srijemskoj županiji i Vukovaru boravio je veleposlanik Savezne Republike Njemačke u Republici Hrvatskoj Robert Klinke. Nakon sastanka u Palači Srijem veleposlanik je posjetio Vukovarsku gradsku upravu gdje su ga ugostili čelnici grada. Razgovarali su o brojnim temama, a jedna od njih je i posjet djece iz njemačkih gradova Gajsa i Vaha koji će u gradu Vukovaru boraviti 2 tjedna. Druženje djece proizlazi iz zajedničkog projekta iz 2014. godine, čiji je cilj da mladi iz Vukovara i Gajsa i Vaha ostvare prijateljstvo i kontakte te razmjenjuju znanja. Posjeta veleposlanika Roberta Klinkea Vukovaru iskorištena je za razgovor o prošlosti grada, ali i o mogućnostima suradnje. Imali smo prigodu kroz jedan doista kratak susret i razgovor porazgovarati naravno o prošlosti grada Vukovara, njegove sadašnjosti i perspektivama, osvrnuti se na dugu doista povijest, kulturu, tradiciju, ali naravno i na sve one stvari koje nas danas obilježavaju. Razgovarali smo o Vukovaru, kao jednom europskom gradu. Imali smo priliku vidjeti kako izvrsnu ulogu ovdje igra i mladež koja zapravo predstavlja i potencijal za razvoj ovoga grada. Dobar primjer toga je i Europski dom ovdje u Vukovaru. Zakazani ciljevi i želje gradonačelnika Penave i veleposlanika Klinkea posve su jasni. Moderan grad koji će biti privlačan svima. Da doista bude privlačan svim, ne samo investitorima, naravno i njima, ali i svim drugim ljudima koji bi htjeli doći, da li živjeti u Vukovaru, da li ga barem posjetiti kao turisti, ali u svakom slučaju stvoriti od Vukovara jedan moderan europski grad koji će biti po mjeri naravno svakog čovjeka. Kako se posjeta veleposlanika Klinkea Vukovaru dogodila u isto vrijeme kada u gradu na Dunavu borave djeca iz Njemačke, bila je to prilika koja je iskorištena za međusobni susret. Jedne godine znači naši gosti dođu u posjetu nama, drugu godinu Vukovarci idu u posjetu gradovima u Njemačkoj, gdje kroz jedan zanimljiv projekt zapravo ne da samo da međusobno surađuju, nego međusobno i upoznaju druge krajeve. I ne samo to, jer djeca, osim upoznavanja novih prijatelja i razgledavanja novih gradova, sudjeluju u javnim radovima. Naravno, nisu to nekakvi radovi koji će u značajnoj mjeri unaprijediti taj grad, znači ne govorimo tu o nekim ne znam kakvim radovima, ali da su uključeni u razne akcije od čišćenja, pomaganja ljudima, ne znam, lakiranja klupa, ograda i tako dalje. Riječ je, vrijedno je spomenuti, o EU projektu koji se u suradnji sa Franjevačkim samostanom te samostanima i crkvama u njemačkim gradovima provodi već 4. godinu i kojeg će sudionici, prema riječima gradonačelnika Penave, nastaviti podupirati. U okviru obilježavanja Međunarodnog dana Dunava u Vukovaru svečano su otvoreni radovi na uređenju rijeke Vuke, kao i obalnog pojasa na području grada. Uz predstavnike grada o otvorenju radova nazočio je i generalni direktor Hrvatskih voda Zoran Đuroković. Vrijednost radova je 6,2 milijuna kuna, dok je planirana vrijednost cjelokupne investicije uređenja rijeke Vuke i obalnog pojasa nešto manje od 57 milijuna i 196 tisuća kuna. Investitori su Hrvatske vode i grad Vukovar. U ulici 204. Vukovarske brigade na kućnom broju 149 počeli su radovi na uređenju rijeke Vuke i obalnog pojasa. Ovim projektom uređenja rijeke Vuke i obalnog pojasa trajno će se izgraditi sustav obrane od poplava i ujedno omogućiti upravljanje vodnim režimom rijeke Vuke, kako za niskog, tako i za razdoblja visokog vodostaja rijeke Dunav na području grada Vukovara. Danas je Dan Dunava koji se evo nakon potpisane konvencije
konvencije o zaštiti rijeke Dunav iz 1994. godine po 25. put praktično godina slavi od zajedničkog dogovora konvencije većeg broja zemalja da se Dunav učini što sigurnijim, što čišćim na korist ljudi, jer je riječ zapravo da u tom bazenu živi više od 80 milijuna stanovnika. Na ovom projektu vrijednom gotovo 60 milijuna kuna, gdje su naravno Hrvatske vode investitor, grad Vukovar se javlja kao partner i doista jedan u nizu projekata gdje uz pomoć Hrvatskih voda, ljudi koji rade u Hrvatskim vodama, dižemo cijeli grad Vukovar. Gravitirajuće područje uz rijeku Vuku duž cijelog poteza zahvata bit će u potpunosti uređeno urbanim sadržajima koji će uz krajobrazno uređenje stanovnicima grada Vukovara u budućnosti omogućiti korištenje tog prostora na nov i kvalitetni način. I u ekološkom smislu, u smislu recimo ovog projekta gdje dobivamo puno veće, značajnije površine koje će biti pogodne za mrijest ribe, u smislu podizanja kvalitete života, bavljenjem sportom, hobijima, sportskom rekreacijom, kroz ribolov, pecanje do šetnji, biciklističkih staza, naprosto površina pogodnih za kretanje i ugodan boravak u prirodi. Onako u najkraćim crtama naprosto zahvaljujući ovakvim projektima koristimo svoje potencijale koje doista imamo, kojima raspolažemo prije svega u ovom smislu rijekom Dunav i rijekom Vukom na najbolji mogući način i stavljamo ih na raspolaganje i dispoziciju u onom najboljem mogućem svjetlu i građanima grada Vukovara, ali i svim posjetiteljima grada Vukovara. Tu ujedno i poruka svima nama, najprije mlađim generacijama, da zajedno možemo učiniti puno više, a to je da zadržimo ovako lijep okoliš i prirodu koju imamo. Radi se i na nadograđivanju projekta ove šetnice, koja će u konačnici spojiti središte Vukovara s park šumom Adicom. Želimo revitalizirati dio prirode, građanima učiniti što ljepši i dostupniji okoliš uz Dunav, to čini rijeka Vukava. 6. poddionica obuhvaća radove na pregradi u samom središtu Vukovara, koja će omogućiti zaustavljanje i pohranjivanje vode iz Vuke i puštanje dunavskih voda, pa će se moći prehranjivati Stara Vuka te održavati bolji vodni režim 10 do 15 km unutar cijelog toka Vuke, poručeno je. Znači, omogućit ćemo kvalitetnije uvjete unutar samoga vodotoka, a isto tako nadograđujemo se s ovim projektima zajedno sa gradom Vukovarom, ovdje vrijednim 6 milijuna i 250 tisuća kuna, da se nadograde šetnice. Na ovako uređenu rijeku Vuku nema razloga ne pozvati građane Vukovara da ona bude dio njihove svakodnevnice, da mogu doći do Adice, ovdje do Stare Vuke i zapravo da spojimo centar grada Vukovara putem Vuke sve do ovoga prekrasnog područja. Nakon otvorenja radova uslijedio je obilazak šetnice uz Dunav ispod dvorca Elc, na kojoj su u sklopu manifestacije Živjeti s Dunavom turističke zajednice grada Vukovara, a povodom obilježavanja Međunarodnog dana Dunava na 2 štanda Hrvatskih voda najmlađima bile predstavljene edukativne slikovnice i dječje radionice. Već tradicionalno zajednički sa gradom Vukovarom obilježavamo ovaj dan, obilježavamo Međunarodni dan Dunava ovdje na ovoj prelijepoj novoj šetnici. Ove godine smo odabrali ovu lokaciju s obzirom da je zaista lijepa, atraktivna, evo uz sami perivoj dvorca Elc. Danas u 15 sati započelo je natjecanje u spravljanju fiš paprikaša, prijavilo nam se 19 ekipa, što je evo najveći broj do sada, to nas iznimno veseli. Ekipe koje nisu samo iz Vukovara nego i iz okolnih mjesta i susjednih županija. Osim toga imamo natjecanje kadeta u lovom ribe udicom na plovak. Imaćemo prikaz lova soma bučkanjen, što je evo zaista nešto atraktivno, pa evo veselimo se i tome. Zajedno sa našom zajednicom športsko-ribolovnih udruga, koja nam evo danas pomaže ispravljati fiš paprikaš za naše građane. Organizirali smo evo ove današnje aktivnosti. Fiš će se prodavati po cijeni od 10 kuna i zajedno sa Crvenim križom, a sav prihod prikupljen od prodaje fiša, nekih 450 porcija, će ići u dobrotvorne svrhe. Dugi niz godina surađujemo sa i našim KUD-om Dunav, koji ovaj dan obilježava smotrom folklora, pa evo danas poslijepodne u 17 sati započinje evo mimohod kroz grad, 250 sudionika koji će onda nakon toga nastupiti ovdje na pozornici
i do samog koncerta večeras, koncerta Zvonka Bogdana, zabavljati sve evo prisutne ovdje uz sam Dunav. Za kraj dodamo i to da su djelatnici glavnog vodno-gospodarskog laboratorija Hrvatskih voda posjetiteljima pod lupom mikroskopa omogućili uvod u analizu vode. Ljeto je u punom zamahu, griju nas temperature više od 30 Celzijevih stupnjeva. Zato prvom prilikom građani odlaze na jezera, rijeke, more ili bazene, a Vukovarci osim na popularnoj Adi uživaju i na bazenima. Popularno vukovarsko plivalište zakoračilo je u 3. ljetnu sezonu, a najavljeno je i proširenje bazena s ciljem stvaranja uvjeta za razvijanje sporta u Vukovaru, kao i pružanja dodatnih sadržaja svim građanima, ali i gostima grada. Mali i veliki jedva su dočekali sunce i kupanje. Posjetitelji itekako zadovoljni često posjećuju omiljeno vukovarsko plivalište. Predivno je i super, jako mi se sviđa. Pa meni je jako lijepo, vidim da imaju lijepa mjesta i predivno. Što najviše volite raditi ovdje? Kupat se u bazenu i ronit. Ti? Spuštat se na toboganu i ronit. Kad dođem obavezno dođem na bazene, ali jednom tjedno 2 put sigurno. Prošle godine bilo je više od 120.000 posjetitelja, a niti ove godine kupača zasigurno neće nedostajati. I već sada smo zapravo na puno većoj razini što se tiče posjetitelja. Očekivanja su naravno da će biti ove godine veći broj kupača. Prošlogodišnja posjećenost bazena potaknula je proširenje objekta. Posjetitelje uskoro očekuju novi sadržaj, a povećana je i potražnja za djelatnicima za rad na bazenu. U svakom slučaju Vukovarci imaju gdje uživati u ljetnim radostima. Sezona na vukovarskim bazenima je počela prije gotovo mjesec dana. Ono što moram reći na radost svih Vukovaraca da smo i ove godine uspjeli osigurati uz bazene na kojima se nalazimo i ljeto na Vukovarskoj Adi. A uz uživanje i rekreaciju kako na Adi tako i na bazenima naglasak je i na profesionalnim sportskim aktivnostima. Vukovarsko plivalište omiljeno je brojnim sportašima i sportašicama koji ovdje dolaze na pripreme. U ovom trenutku dok razgovaramo su na pripremu je ženska vaterpolska reprezentacija Hrvatske U15 koji su tu se pripremaju, paralelno igraju pripremne i utakmice i to nas naravno sve čini vrlo zadovoljnim. Inače, Vukovarsko plivalište otvoreno je 2017. godine, a sastoji se od otvorenog dijela s 2 bazena, jednog za obuku neplivača i jednog za rekreaciju, te zatvorenog bazena s gledalištem, čime je Vukovar postao jedan od malobrojnih gradova u Hrvatskoj koji imaju natkriveni olimpijski bazen. A u ljetnim mjesecima grad Vukovar već 4. godinu za redom organizira i besplatne jednodnevne izlete u Bizovačke toplice za umirovljenike s područja grada Vukovara sa 60 i više godina starosne dobi. Izleti će se organizirati svakoga utorka za ukupno 200 umirovljenika i to od 9. srpnja do 3. rujna. Najavljeno je na medijskoj konferenciji u gradskoj upravi. Vukovarski umirovljenici i ovo će ljeto osvježenje potražiti u Bizovačkim toplicama. Svaki od umirovljenika participira u iznosu od 10 kuna za taj jednokratni odlazak gdje je ukupna cijena zapravo tog izleta bi po osobi iznosila 34 kune, a ostatak naravno u razlici od tih 34 minus 10 ide na teret grada Vukovara. Mislim da je to jedan izvrstan model gdje smo zapravo htjeli svakako kao grad pomoći, ali uz dozu ozbiljnosti i na taj način i olakšati samoj udruzi provođenje tog programa kako bi izbjegli one neželjene pojave da neko rezervira mjesto pa se ne pojavi. I mislim da je to prošla godina pokazala, svi doista bili zadovoljni i mislim da je upravo to jedno optimalno rješenje. Na ovaj način grad ne samo da financijski podupire svoje sugrađane treće životne dobi, već se trudi različitim sadržajima upotpuniti svojim sugrađanima ljetne umirovljeničke dane, istaknuo je vukovarski gradonačelnik. Jer nam je jako stalo da imaju što bogatiji društveni život u upravo toj trećoj dobi kada ljudi iz ovih i onih razloga, ali možda ponajprije nekako i prirodno su skloniji zatvarati se
u nekakvu osamu, kada nedostaje sadržaja, kad prestaju biti radno aktivni i naprosto dolazi do tog jednog šoka dok se u nekom periodu ne snađu i ne prilagode novonastalim okolnostima koje umirovljenje znači. A umirovljenje uglavnom znači i manja primanja. Male mirovine omogućuju samo najosnovnije životne potrebe. Puno naših umirovljenika možda ne bi vidjeli ni toplice ni more, ali na ovakav način je za pohvalu i mislim da će biti svi zadovoljni, jer imamo iskustvo prošlogodišnje da je bilo jako puno, preko 1500-600 je bilo odlazaka u te toplice i svi su bili zadovoljni. U gradu i udruzi vjeruju kako će umirovljenici biti zadovoljni i ove godine, 4. po redu kako se organiziraju besplatni jednodnevni izleti. Namijenjeni su, podsjetimo, umirovljenicima s područja grada Vukovara sa 60 i više godina starosne dobi. Svakog utorka oko 200-tinjak naših umirovljenika će odlaziti put Bizovca. I to počevši od 9. srpnja pa sve do 3. rujna. Korisnici jednodnevnih izleta umirovljenika dužni su osobno predati zahtjev u prostorijama Hrvatske udruge umirovljenika invalida rada grada Vukovara, poznato kao Vila Fatma, u 204. Vukovarskoj brigadi broj 6. Svi koji žele ići na izlete trebali bi predati dokaz o prebivalištu, znači kopiju osobne i dokaz o mirovini na uvid. Zahtjeve za jednodnevni izlet umirovljenici su dužni podnijeti svaki dan od 9 do 12 sati, znači za svaki izlet moraju ponovo ispuniti zahtjev. Prijevoz je organiziran autobusima od strane grada Vukovara i to na sljedeći način. Svakog utorka će bus pokupiti građane u Sotinu 8:30, zatim ide iz Vukovara u 9 sati sa autobusnog kolodvora, iz Borova naselja kod Radničkog doma u 9:15, a povratak s izleta je u 18:15. Zašto Bizovac? Odgovor je isti kao i prošle godine. Iako grad Vukovar ima otvorene bazene, u najpoznatijim slavonskim toplicama sadržaji su upotpunjeniji, posebice za osobe 3. životne dobi, istaknuto je na medijskoj konferenciji. Tu ponajprije mislim na ljekovite termalne izvore koje sigurno naši umirovljenici vrlo rado koriste, koji su im potrebni, ali naravno i zbog tih ljekovitih termalnih izvora na njih su se nadovezali i puno drugih sadržaja koje zapravo Bizovačke toplice kao nama najbliže toplice, usudio bi se reći, jedine prave kvalitetne toplice u Slavoniji, barem u istočnom dijelu Slavonije, su taj jedan centar koji su naši umirovljenici prepoznali. Vjeruje se kako će brojni umirovljenici prepoznati benefite ovih izleta i ove godine. Osim što je i zdravstveno korisno u Bizovcu, ali je pitanje druženja. Ono što isto je jedan cilj, da što više ljudi nam dođe na taj jedan jednodnevni izlet koje je pokazalo se jako dobro. Prelazimo na kulturu. Povodom 4. godišnjice otvorenja u Muzeju Vučedolske kulture održan je istoimeni festival Vučedolske kulture. U okviru raznolikog programa otvorena je izložba Arheološkog muzeja Narona iz Vida, koju će posjetitelji moći pogledati do kraja kolovoza. U prostoru radionice starih zanata održane su radionice za djecu, radionice eksperimentalne arheologije, a posjetitelji su mogli okušati se i u prapovijesnim tehnikama izrade keramike i alata. Prezentirano je i kućno pivarstvo te održano pokazno kuhanje piva, a bilo je i niz drugih sadržaja. Poanta je ta da posjetitelj zapravo ulazi u prapovijest kroz tu igru, mora rješavati sa svojim timom neke zadatke i vraćati se nazad. Ako uspješno riješi zadatke, onda dobiva i posebnu satisfakciju. Zaista smo ponosni na to da smo kreirali jedan novi sadržaj koji će i u budućnosti u Arheološkom parku imati sigurno veliko značenje. U gradu na Dunavu večeras će po 13. puta svečano biti otvoren Vukovar Film Festival, filmski događaj godine u Slavoniji pa i šire. VFF je nominiran za nagradu EFE za 2019. godinu, tradicionalnu nagradu platforme Europa za festivale, a podsjetimo što u bogatom programu očekuje posjetitelje. Vukovar Film Festival tradicionalni je festival podunavskih zemalja. Najavljeno je kao i prijašnjih godina kako posjetitelje očekuje mnoštvo kvalitetnih filmova iz Europe i svijeta.
Doista ove godine na festivalu imamo svake godine, da budemo iskreni, ne volim tu neku lažnu skromnost. Vukovarski filmski festival uvijek ima najjače filmove od svih filmskih festivala koji se održavaju u Hrvatskoj. Pa evo, onako nekako redom bi taksativno rekao da se festival prikazuje na 6 lokacija. 11 kategorija imamo, preko 60 filmova i festival se održava 4 dana. U toj nekoj našoj glavnoj konkurenciji dugometražnog igranog filma festival otvaramo filmom Bobe Jelčića Sam Samcat. 2 su filma iz ovogodišnje konkurencije dugometražnog filma režirale žene. Jedan je njemačka drama Razbijačica sustava Nore Finkscheit, nagrađena Srebrnim medvjedom na ovogodišnjem filmskom festivalu u Berlinu, a drugi je mađarska hit komedija Potpuni stranci Kristine Gode. No teško je izdvajati samo neke, jer svi su zaslužili posebnu pozornost, rečeno je. U ostalim kategorijama teško je to uvijek izdvajati, ali nešto se mora reći. Mladi Ahmed, braća Darden, koji je ove godine bio u oficijalnoj konkurenciji Kana, za koji su braća Darden dobila nagradu za najbolju režiju. U francuskom fokusu prikazujemo film Kapernaum, koji je ove godine bio nominiran za Oscara za najbolji strani film. I još mnogo drugih filmova, čiji je popis objavljen na mrežnim stranicama Vukovar Film Festivala. Posebna čast organizatorima bila je najaviti kako će ove godine gledatelji moći uživati u popratnom programu, filmovima pobjednicima na filmskim festivalima u Kanu i Berlinu. U osnovnim konkurencijama tu se onako možemo hvaliti. Imamo pobjednike ovogodišnjeg Kana i Berlina, sinonimi pobjednik Berlina Nadava Lapida, Parazit John Bong-hoa koji je ove godine dobio Zlatnu palmu za najbolji film u Kanu, Bogu hvala koji je dobio nagradu žirija u Berlinu u režiji François Ozona, Tuga i slava najbolji glumac u Kanu Antonio Banderas u filmu Pedra Almodovara. Tradicionalna nagrada Zlatni šlep bit će dodijeljena u 3 kategorije, za najbolji dugometražni, kratkometražni i dokumentarni film. Ova filmska godina, sretna 13. za grad Vukovar će značiti mnogo. Zbog čega i valja uputiti poziv svima da nam se pridruže su svakako vrlo velik broj filmova koji će biti prikazani i njihova kvaliteta za koju sam siguran da su svi oni koji vole filmove, bave se filmskom industrijom, da su sve ove godine se uvjerili što nudi VFF. Svim drugima koji nisu bili, evo pozivam ih ovim putem da nam se pridruže, da dođu, odaberu naslove, dane kad se projekcije puštaju i pogledaju doista velik broj, vjerujem, vrhunskih filmskih ostvarenja. A već 13. godinu za redom Vukovar Film Festival može se pohvaliti i uspješnom suradnjom s dugogodišnjim telekomunikacijskim partnerom. Filmski festivali važan su dio kulture svake zemlje, a za Vukovar Film Festival možemo reći da svakako doprinosi razvoju hrvatske kulture, da se zbog svoje mikrolokacije i zbog koncepta razlikuje od drugih festivala i zato ima veliki značaj za ovu podunavsku regiju i za cijeli ovaj dio Hrvatske. Ove godine posjetitelji će moći uživati i u prepoznatljivim vukovarskim tenisicama s logom festivala. Ove godine smo za tu prigodu izradili custom made startas na bijeloj panami sa ovogodišnjim logom festivala. Također svake godine radimo drugi dizajn. Ljubitelji filma moći će uživati i u projekcijama u jedinstvenom plovećem festivalskom kinu na Dunavu. Dunav zovu isto tako rijekom koja spaja, pa bi ja rekla da je i Vukovar Film Festival, festival koji spaja ovdje u Vukovaru. Što se tiče samih plovidbi, evo i ove godine projekcije počinju 21 sat i 30 minuta. Rezervacija je naravno obavezna, a mislim da je samo dovoljno reći odabrao Đelo Hadžiselimović. Karte su gotovo rasprodane, stoga požurite na uživanje uz rijeku Dunav i kulturno obogaćivanje uz još jedan jedinstveni događaj u gradu na Dunavu.
Prelazimo na drugačije teme. Sve više prepoznata važnost razvijanja ekološke osviještenosti među najmlađima, a pravi smjer za to je eko-odgoj već od vrtića. Svjesni toga su i u dječjem vrtiću Vukovar 1, područnom objektu Leptirići, koji je nakon provedenih brojnih aktivnosti usmjerenih na zaštitu okoliša dobio status eko-vrtića i time postao prvi državni vrtić u Vukovarsko-srijemskoj županiji sa spomenutim statusom. Zapečatili su ga svečanim podizanjem zelene zastave. Sve se više prepoznaje važnost razvijanja ekološke osviještenosti, a pravi smjer za to je eko-odgoj. Povodom toga u dječjem vrtiću područnog objekta Leptirići u Vukovaru prošle su godine postavili cilj – postojanje centra za održivi razvoj. Ove godine su u tome i uspjeli. Dječji vrtić postao je eko-vrtić. Znaš li što je tvoj vrtić danas dobio? Zašto je dobio zelenu zastavu? Zato što smo mi eko vrtić i jako davno smo dobili neku štatulu za eko vrtić. Jel znaš zašto? Zato što smo mi čuvari planete. Znaš li zašto je tvoj vrtić dobio zelenu zastavu? Zato što se brinemo o okolišu. Kako se ti brineš o okolišu? Tako što bacam papire u koš i plastične boce stavljam u kantu za plastične boce i onda zaljevam biljke i brinem se o Africi. Zato što radimo puno aktivnosti i igramo se lijepo, ali nekada budemo zločesti, ali se baš lijepo igramo. A što radiš? Mi ne budemo zločesti, nego vičemo, Laura. Da. Riječ je o programu osmišljenim za provedbu smjernica odgoja i obrazovanja za okoliš na razini odgojno-obrazovnih ustanova, samim time i vrtićkih ustanova. Dakle, status eko vrtića povlači za sobom velike i odgovornosti. Morali smo proći 7 koraka od osnivanja odbora do različitih drugih aktivnosti da bi mogli dobiti taj status eko vrtića. Prošli su sve korake i ostvarili eko status. Između ostalih u odbor su se uključili i pčelari, medari s ciljem razvijanja svijesti o proizvodnji i prehrani ekohranom. Znači, od zdrave prehrane, od čuvanja okoliša, cilj nam je zaista educirati djecu važnost za očuvanje okoline i malim koracima krećemo u spašavanje i planeta Zemlje. Med kao zdrava namirnica, djeca nažalost nemaju naviku jesti. I kad smo krenuli, bilo je i problema, nisu htjeli. Morali smo učiti, čak i educirati roditelje, jer često roditelji rekao pa ako ne želi, ne mora. Ali djeca i roditelji brzo su kroz različite aktivnosti uvrstili med kao svakodnevnu namirnicu. Zelena zastava mnogo znači za cijelu županiju jer će na ovaj način potaknuti i druge vrtiće i škole na razvitak ekološke osviještenosti. Rad eko vrtića ne treba ostati unutar 4 zida ustanove. Znači bitno je djelovati unutar ustanove kako bismo samim tim i lokalno imali utjecaj. Iz svega vidljivog grad Vukovar ima budućnost, a to su djeca koja od malena imaju mogućnost biti obrazovana kroz eko odgoj. Ovim putem želim čestitati svoj djeci, svim tetama u vrtiću i naravno ravnateljici koji su godinu dana mukotrpno radili kako bi probudili svijest kod same djece, imali bezbroj eko akcija, udružili se sa našim ribičima, pčelarima, raznim drugim udrugama i na taj način promoviraju kako se zdravo obhoditi prema samoj prirodi. I izuzetno nam je drago što je vrtić Vukovar 1, područni objekt Leptirići, dobio status eko vrtića, prvog eko vrtića u Vukovarsko-srijemskoj županiji kao jednog državnog, odnosno javnog vrtića. I evo vjerujem da će cijeli kolektiv i sama djeca nastaviti u tom smjeru, a grad Vukovar će maksimalno im pomoći koliko smo u mogućnosti. Bilo je ovo sve u još jednom vukovarskom mozaiku. Ponovno smo s vama za tjedan dana. Hvala vam za pozornost i doviđenja.